Evo na današnji dan i opet na plažu moje rahmetli sestre Činke, koja nisam mogućnost da bude na mezaru gore. Jedan buket cvijeća na njenoj plaži i samo sjećanje i veliki, veliki rahmet moje sestre, koji ja radim svake godine i vazim na njenu plažu. To je ta plaža. A ja ću da siđem dole na ovo kamenje lagano i da bacim u cvijeće. Dan i da se sjetimo svi naši u Srebrenici i oko Srebrenice neke nje rahmet veliki iz Banja Luke od Banja Luške raje, Banja Luške vrbaske raje.